znamo na svjetskim medijima kako se po troje ili četvoro ili petoro djece svako jedno drugome do uha ukopavaju u jedan kabur. A mi znamo našem djetetu ako ga zub zaboli ili krajnici mu malo se upale pa mi ne možemo spavati. A kako se osjeća ta majka koja je milovala svu tu djecu do juče i sada? I više nema. Da se nama ne bi desilo. Da se nama ne bi desilo. Da se nikom više ne bi dešavalo. Ovaj glas mora biti žestok i jak. On mora biti odlučan. I on mora biti lišen računica. I ne postoje opravdanja ni na istoku ni na zapadu. Ne postoji ništa što se može opravdati ni interesom za naftu, ni interesom za prodaju oružja, ni bilo kojim političkim interesom. Ovo je mnogo skuplje i jače. I zato budite ponosni što ste danas ovdje. Budite ponosni što pripadate ovim vrijednim.